Za vrijeme božićnih blagdana i zimskih praznika volimo putovati. Pa evo, jedna medviđa obitelj odlučila se na putovanje. Tu priču napisao je Kestutis Kasparavičius, Medvjedovanje ili veliko božićno putovanje medviđe obitelji oko svijeta. Jednog ranog i hladnog prosinačkog jutra obitelj mrkih medvjeda počinje s pripremama za doček Božića. Kao i svake godine, oni namjeravaju posjetiti sve medvjeđe rođake koji žive u najudaljenijim zakucima zemlje. I svi rade naporno, tko god može. Tata medvjed, mama medvjedica, djed Medonja, baka Medonjica i svih pet medvjedića. Medvjedi moraju najprije jako raditi sjekirama i pilama da natrpaju punu drvarnicu suhim, suhcatim cijepanicama i tada čvrstim konopcima privezuju za kolebu veliki zračni balon i dobro nalože peć. I zatim se svi žurno uvuku u kolibicu. A zračni balon postupno se ispuni vrućim zrakom, napuhne se i sa čitavom medvjeđom kolibicom podigne se u zrak, a tada odlebdi prema sjeveru. I dok oni tako lete nebeskim visinama, odjednom se začuju zvončići i vesela melodija. Tko bi to mogao biti? Te božićne pjesmice na nebu uvježbavaju leteći medvjedići anđeli uz pratnju nebeskih glazbenih instrumenata. Kraj leteće medvjeđe kolibice nakratko se zaustavljaju i sanjke mrkog medvjeda djeda Božićnjaka koji vuče sjeverni jelen. Djed Božićnjak muku muči kako da uspije posjetiti sve medvjede koje žive u svijetu, a njih ima jako puno. I jako se obraduje kada medvjeđa obitelj rado pristane predati djedove poklone rođacima. I sljedeći dan osvane vrlo hladan. Nisu li se našli negdje kraj samog sjevernog pola? Zračni balon s kolibicom spušta se, a medvjeđa obitelj pletenim ljestvama silazi pravo na iglu. Iglu su kolibice od debelih komada leda i snijega u kojima žive bijeli medvjedi. U tim krajevima ne raste nikakvo drveće, čak ni jele. I zato se tata bijelih medvjeda popne i udara čekićem i dljetom. On upravo završava klesanje jelke od velikog komada leda. U medvjeđim kolibicama od leda toplo je ugodno i svi se pripremaju za Božić. Znaju li bijeli medvjedi peći medenjake? Pa naravno, a i uživati u poslasticama. U to ne treba ni sumnjati. I balon se opet podiže uvis i za dan dva spušta se u Sjevernoj Americi. Nisu li to američki medvjedi rakuni smjestili se u indijanskom šatoru? Rakuni beskrajno vole čistoću i peru sve što god se može prati. Počnu s velikim drvenim vjedrom, a ispiru u rječici pod ledom između dva otvora. Goste dočekuju glavom i bradom. Veliki predvodnik rakuna. Jesu li rakuni uistinu rođaci mrkih medvjeda? Jer jako su mali, čak i taj njihov veliki predvodnik. Ali kad se dobro razmišliš, ipak je to jako zgodno imati tako male simpatične rođake, makar su i jako mali i jako daleko. I nakon što je neko vrijeme provela u najhladnijim krajevima, medvjeđa obitelj zaključuje da je vrijeme ugrijati se i kreće prema jugu. Nekoliko dana kasnije pred očima im iskrsnu visoke planine, a ispod njih zelene džungle. Ovdje u podnožju Anda, u vlažnoj i gustoj tropskoj šumi, žive medvjedi očalari. Smjestili su se u sjeni visokog drveća i k njima možeš doći samo verući se po savitljivim lijanama. A medvjedi očalari jako su dobri tkalci i umiju tkati male sagove najšarenijih uzoraka. Da, ovdje doista ne nedostaje svakojakih tkanina. I njihov djed Božićnjak, koji je dojahao na neobičnoj zvjerčici tanka vrata po imenu Ljama, lijepo je obučen u šareni plašt. A medvjeđa kolibica, nošena zračnim balonom, koji se neprestano puni vrućim zrakom, leti dalje iznad širokog oceana dok ne stigne u Australiju. A što umjesto svima uobičajene božićne jelke ukrašuje obitelj koala koje ovdje žive? Je li australski noj po imenu Emu doista zato odgovarajući stvor? Neće li on ovješten šarenim i ukusnim kuglicama šmugnuti za Božić sa stadom klokana? I zapuše ugodan južni vjetrić
i medvjeđa obitelj krene prema Indiji. I uskoro svi putnici, otvorivši prozore kolibice, nanjuše nešto vrlo ukusno. Ima li što okusnije od mirisnog čaja s keksima od džumbira u društvu usnatih medvjeda koji žive na otoku Šri Lanki odmah uz plantažu čaja. Medvjede jako obraduje djed Božićnjak u zemlji čaja. On je, smjestivši se visoko na leđima slona, došao svima čestitati blagdan. A medvjedići se za to vrijeme igraju skrivača u zamršenim labirintima plantaže čaja, ma samo da ne zalutaju. I medvjeđa kolibica sada leti tako nisko da se čuje kako šušti bambusovo lišće, dotičući donju stranu kolibice. Ima li obitelj panda koja živi u gustim šumama daleke Kine svoga djeda Božićnjaka? Kako da ga ne bi imala? Samo on dolazi malo drugčije. U šarama ukrašenom drvenom čamčiću natrpanim darovima. A najvažniji poklon plovi u stopu privezan konopčićem za krmu čamčića. I pandi se tako usredotočeno pripremaju za blagdane da gotovo nisu ni primijetili goste koji su im doletjeli. I zrak postupno postaje hladniji, a u daljini se ponovo zabijele planine. Ovdje okruženi planinama pokriveni bijelim snijegom žive himalajski medvjedi. Oni svoj dom uređuju u debelom hrastovom deblu, zato im se ne mrznu šape dok gaze po hladnom snijegu. A zašto su oni ukrašeni bijelim ovratnicima? Možda samo za blagdane? Bijele ovratnike oni nose uvijek, samo prije blagdana iz njih brižljivo iščešljaju prašinu i dlačice da bi bili još bijelji. Osim toga, oni su izvrsni penjači i zato tata medvjeđe obitelji uručuje tati himalajskih medvjeda medalju za visoka postignuća u veranju po drveću. I kad se kolibica ponovo digne uvis, medvjeđa obitelj prilegne na odmor i utone u san jer svi su jako umorni. I zato se kasnije nitko ne može sjetiti što se zatim događalo. Je li doista kad su krenuli kući i svi čvrsto zaspali, medvjeđa obitelj doletjela u kraljevstvo plišenih medvjedića? Barem su mali medvjedići u to bili potpuno uvjereni. A plišeni medvjedići su, bez ikakve sumnje, također rođaci svih medvjeda. Samo su skoro 100 puta manji i ne znaju brundati, a i dobro je da ne znaju, jer oni najčešće žive ispod jastuka, a pod jastukom ti baš i ne mora netko brundati. Je li putem kući medvjeđa obitelj svratila na planet zvjezdanih medvjeda u zvježđu velikog medvjeda? A možda je to bio samo san. Sada to nitko ne može točno potvrditi. Kao ni reći kakva je boje krzno medvjeda koji tamo žive i može li med biti plav. Jasno je jedino da bi sve zvjezdice u božićnoj noći jarko svijetlile i treperile tamo na nebu, mora netko vrlo ozbiljno poraditi sa četkama i spužvama. I putovanje završava i medvjeđa obitelj, obletivši oko svijeta, vraća se kući. A ima li što ljepše nego vratiti se nakon ugodnog putovanja i opet dočekati pravog mrkog dlakavog djeda Božićnjaka? Pričati im o putovanju i pokazati sve darove dovezene iz dalekih zemalja. Ugostiti ga mirisnim čajem, dati mu da proba neviđeno voće, da onjuši cvijet tropskih šuma, da mu se divi i ponuditi mu da kuša plavi med. Nadamo se da ćemo se svidjeti.